Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. 128 obitelji s Kupresa će dobiti pomoć od Europske unije. Koliko smo platili državne zastupnike, parlamentarci u prošloj godini u džep stavili 4 milijuna naših maraka. Bosna i Hercegovina će konačno dobiti popis zaposlenih u javnoj upravi. Eksplozija u Visokom, oštećen poslovni prostor i 5 automobila. U Hrvatskoj najavljen megaprojekt gradnje novog mosta. Općina Kupres doznačila je bankama sredstva koja će biti isplaćena korisnicima javnog poziva podrška EU BiH u cilju ublažavanja negativnog socioekonomskog utjecaja ekonomske krize. U Kupreškoj općini pravo na pomoć Europske unije za troškove grijanja ostvarilo je 128 obitelji, a ukupno će im biti isplaćeno 56.537,46 maraka. Podsjećamo, Europska unija osigurala je 64,5 milijuna maraka pomoći građanima Bosne i Hercegovine za troškove grijanja. Od ukupnog iznosa 2/3 su namijenjene umirovljenicima, dok će ostali korisnici podijeljeni u 3 kategorije dobiti ukupno 21,9 milijuna maraka. Zastupnici i delegati u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine u prošloj su godini usvojili 10 zakona, imali nepunih 40 inicijativa, a njihov rad koštao je oko 4 milijuna maraka za prvih 11 mjeseci 2023. godine. Prema podacima koje je portal Faktor dobio iz BiH parlamenta, za 11 mjeseci prosinac će biti isplaćen u siječnju, na primanja državnih parlamentaraca potrošeno je više od 3,7 milijuna maraka. Radi se o parlamentarcima koji su zasnovali radni odnos u parlamentu. Njihova primanja kreću se od oko 6400 maraka do oko 7700 maraka mjesečno, a obuhvaćaju plaću, topli obrok, paušal od 900 maraka, naknade za odvojeni život te prijevoz. Nadalje, tu ulazi i regres za godišnji odmor u iznosu od 450 maraka. Zatim, dio parlamentaraca je dobio od 1000 do 7000 maraka za nešto što se zove obilazak izborne baze. 3 su dobila jednokratnu pomoć u iznosu od 2994 marke, a 2 su ostvarila pravo na otpremnine zbog odlaska u mirovinu, i to Zlatko Miletić 35.607 maraka iz Stranke za nove generacije, te Ljubica Miljanović iz SNSD-a 36.010 maraka, koja se javila za riječ samo na jednoj od 23 održane sjednice Zastupničkog doma parlamenta BiH u ovoj godini. Usporedbe radi, regres zastupnika i delegata iznosi skoro koliko i minimalna mirovina u Federaciji BiH, a njihov paušal vrijedi koliko cijela plaća velikog broja radnika u realnom sektoru. Na svim razinama administracije u BiH postoji otpor da se objavi registar svih zaposlenih u javnim institucijama.
Unatoč inzistiranjima Europske unije, Svjetske banke i drugih međunarodnih donatora da se popis uspostavi, na ovom planu urađeno je malo jer vlasti pokušavaju spriječiti javnost da ima puni uvid u to tko sve radi u državnoj službi. Republika Srpska je još 2017. godine donijela zakon o registru zaposlenih kod korisnika proračunskih sredstava. Međutim, ni danas ne postoji uvid javnosti u broj zaposlenih. Osim toga, prije nekoliko godina nakon afere diploma pokrenuta je rasprava o potrebi da se utvrdi stručna sprema svih zaposlenih u javnim institucijama, ali ni na tom planu nije bilo napretka. Međutim, Dragan Đuzulan, koordinator za reformu javne uprave u BiH, rekao je da će BiH do svibnja naredne godine na svim razinama konačno dobiti registar svih zaposlenih u javnoj upravi, prenose Nezavisne novine. U eksploziji nepoznate naprave koja je sinoć oko 21 sat i 10 minuta eksplodirala ispred objekta City Print u Visokom, pričinjena je znatna materijalna šteta, ali nije bilo ozlijeđenih osoba, potvrdio je Feni, dežurni službeni operativnog centra Ministarstva unutarnjih poslova Zeničko-Dobojske županije. Oštećen je izlog i fasada na objektu, kao i 5 parkiranih automobila, ali nije bilo ozlijeđenih osoba. Vlada Republike Hrvatske kreće u projekt izgradnje drugog mosta za otok Krk. Hrvatske autoceste raspisale su s jučerašnjim danom otvoreni natječaj za izradu studijske i prometne dokumentacije do lokacijske dozvole za novi most Krk sa spojnim cestama. Radi se o pripremi za gradnju mosta koji će biti i cestovni i željeznički i sezaće do novog lučkog terminala u Omišlju koji se također tek treba graditi. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.